Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav. Gledate emisiju Vukovarska kronika i ovoga puta donosimo vam pregled tjednih aktualnosti iz grada na Dunavu. Stoga vas pozivamo da ostanete s nama. Jesen je u Vukovaru uvijek posebice tužna, jer Vukovar se tada sjeća svojih heroja. Između ostalog sjeća se i heroja Trpinjske ceste Blage Zadre. Prošlo je točno 25 godina od kada je ovaj najveći heroj Domovinskog rata položio svoj život za svoj Vukovar, za svoju domovinu Hrvatsku. Blago Zadro bio je jedan od najvećih heroja, između ostalog prvi je kretao na ratište, a u konačnici je dakle dao svoj život za slobodnu Hrvatsku. Svojim herojstvom postao je jednim od najjačih simbola obrane u Domovinskom ratu. Vjerojatno danas nema puno osoba u Hrvatskoj koje nisu čule za Blagu Zadru, no tko je zapravo bio Blago Zadro, najbolje znaju njegovi suborci. Pa ja uvijek volim reći da je bio naš otac i majka. Blago je bio, recimo, najstariji malte ne među nama i uvijek je pazio, znači, na nas. On je bio naš zapovjednik, bio je, rekli bi, jedini autoritet ovdje, znači njegova riječ je se u svakom trenutku slušala. A kada se kretalo u akciju, uvijek je bio na čelu. Tako je bilo i tog kobnog 16. listopada 91. Izletili su pred Mihajlovsko gnijezdo, poginuo je, znači meni je žao samo i za ovoga Zvonka Mlinarića, znači njega se nikad ne spominje, on je poginuo u istom trenutku, znači Blago je pokošen rafalom, pao, ovaj je pokušao da ga izvlači iz te vatre i naravno u tom trenutku je i on poginuo. Da nije bilo Blage Zadre, obrana Vukovara ne bi toliko izdržala, govore nam branitelji, čuvajući uspomenu na svog nikad prežaljenog general bojnika, heroja Trpinjske ceste. Vukovar ne smije zaboraviti svoje heroje, nažalost Blagu ne smije zaboraviti niko. Blago je znači simbol, kao što je Vodotoranj simbol Vukovara, tako i Blago Zadro simbol Vukovara i obrane i Vukovara i Hrvatske. Blagi Zadri točno u podne došli su se na Trpinjsku cestu pokloniti predstavnici državnog vrha, braniteljskih udruga i vojske, brojni Vukovarci. Grad Vukovar i Savjet za branitelje, Blagi u čast organizirali su prigodni program simboličnog naziva Heroj Trpinjske ceste. Koliko god se našli u nekoj teškoj situaciji, u gadnoj situaciji, tu mislim prvenstveno naravno na nas u Vukovaru, grad Vukovar, naprosto ovakvi divovi poput Blage, divovi kojih više nema, ali divovi koji su među nama, ne daju vam prigodu za odstupiti, ne daju vam prigodu za predati se. Pred nama je, dragi moji prijatelji, perspektiva koju moramo graditi upravo na ovim simbolima, na junacima Domovinskog rata. I neka oni budu ta poveznica i neka nam budu uzor. I kad smo umorni, i kad smo pred iskušenjima, i kad ne znamo kakove odluke donijeti, dođimo ovdje, stanimo ispred Blage, pogledajmo taj put i oni će nam ga pokazati. Blago Zadro rođen je u Donjim Mamićima, nedaleko Gruda, a od danas su počasni građani te hercegovačke općine i Zadrina supruga Katica, te posthumno sin Robert. Sandra je imala samo 2 godine kad je u vihoru velikosrpske agresije njezin otac nestao zauvijek. Tate se ne sjećam, znam jedino iz priča od bake, dide, mame, šta su im pričali o njemu, šta su pričali, šta su proživjeli ovdje. 30.9. je bio prvi napad, odnosno tad je jedna ušla u Sotin, zapaljena je većina kuća, bombardirana je crkva. Tada su se dogodila i neka od silovanja u ovom selu, mama isto je također proživjela te strahote. Kao dijete od 2 godine prošla sam logor u Negoslavcima, šta da vam kažem, strašno. Sandrin otac Boris zajedno sa 67 sumještana platio je visoku cijenu hrvatske slobode. Obitelji poginulih i nestalih i dalje su neutješne. Mi smo još uvijek tužni, a ponosni na ove naše heroje, jer su oni dali ono najbolje što su imali. A tužni smo zato što 25 godina već imamo našu Hrvatsku, ali još uvijek nije onakva kakvu su oni željeli i kakvu bi mi željeli. Strahote koje su proživjeli Sotinjani malo tko može zamisliti. Priča je tužna zato što ipak sam puno iz obitelji izgubila i sama sam bila 2 dana zarobljena u Borovu selu. Muž mi je bio 6 mjeseci, u Mitrovici sin 9 mjeseci koji je preživio u zadnjoj grupi je izašao. Sin jedan poginuo kod Novske, kod Korita, u Tigrovima. 2 bratića su mi u Vukovaru pronađe do masovnoj grobnici.
na Novom groblju. Obiteljima žrtava pravda se čini nedostižna. Vrijeme im u ovom slučaju ne ide na ruku. Četvrt stoljeća nakon zločina svjedoka je sve manje, a zbog toga je i pravda sve udaljenija. I stalno radimo na tome da dođemo do informacije o njima. Pričamo sa lokalnim Srbima, sa onima koji su pobjegli u Srbiju. Pratimo suđenje za ratne zločine u Sotinu. Ove godine će biti također još jedno u Beogradu, tako da evo, nadamo se da ćemo doći do istine. Svaki korak, pa i onaj najmanji, vodi ka putu istine. Pa ima sve manje onih koji traže istinu. Međutim, sve udruge i na svakoj udruzi i u njihovim statutima piše da su dužne, i to je naša i obveza, ne samo dužnost, da se borimo i pokušamo pronaći svako tijelo, svakog poginulog, svakog onog koji je nestao, i mi nećemo prestati. Ove godine počast žrtvama Sotina odana je u prošle godine izgrađenom spomen parku. Sjećamo se onih koji su dali svoje živote za Hrvatsku, za obranu Vukovara. Evo, danas smo ovdje u Sotinu, gdje još uvijek, evo, nažalost, tražimo za 18 nestalih mještana Sotina. Prošle godine jesmo upravo sagradili ovaj spomenik kao trajno sjećanje na sve one koji su sudjelovali u stvaranju neovisne Hrvatske države. Zahvaljujući njima, mi danas uživamo u ovoj slobodnoj, lijepoj našoj, a na nama je da izgradimo, da bude što bolja, što kvalitetnija, da mladi dolaze, a ne da mladi napuštaju. Istina o nestalima postavljena je kao imperativ u budućim odnosima Hrvatske i Srbije. Tražimo istinu, očekujemo da svi oni koji su sudjelovali u ovom strašnom zločinu budu kažnjeni, i vjerujemo da će i buduća hrvatska vlada kao jedan od glavnih uvjeta za ulazak Republike Srbije u Europsku uniju upravo tražiti rješavanje problematike nestalih, jer ništa drugo od istine vodi ka normalnom suživotu. Četvrt stoljeća Sotinjani čekaju pravdu, no ona se čini sve nedostižnija. Vukovar je posjetio posebni savjetnik predsjedničke kandidatkinje Hillary Clinton za odnose s Hrvatima Mark Begić. Mark Begić, inače i senator Aljaske, pa istaknuo je kako vidi mnoge sličnosti između Aljaske i grada Vukovara. To su oba nekadašnja gospodarska diva koja se sada bave sa ponovnim oživljavanjem gospodarstva i posebice iseljavanjem mladih. Poseban savjetnik predsjedničke kandidatkinje SAD-a Hillary Clinton za odnose s Hrvatima i RH Mark Begić u Vukovaru je potvrdio kako Clinton ima poseban odnos prema Hrvatskoj. Vjerujem da će Hillary Clinton pobijediti. Jako je dobro što je već u kampanji posjetila hrvatsku zajednicu. Hrvatska je veliki saveznik Amerike i njezin postupak već dovoljno govori. Znate, obično kad političari posjete manjine nakon izbora, onda i nemaju baš dobre namjere. Senator Begić u Vukovar je došao u oči gostovanja u Zagrebu na konferenciju Meeting G2, čiji je cilj hrvatskim iseljenicima i predstaviti mogućnosti ulaganja u Hrvatsku. Konferencija G2 o ekonomskom razvoju na kojoj ću sutra biti je o tome kako privući investitore u Hrvatsku, no i kako razviti uspješno poduzetništvo u Hrvatskoj, no i u svijetu. Ono što nas zanima jeste fair odnosi sa svakim investitorom. Znači, naravno da smo tu da investitoru izađemo u susret, da mu osiguramo uvjete da on uspješno posluje. Naravno da smo svjesni da je smisao svakog poslovanja ostvarivanje dobiti, ali jednako tako tražimo i ono što nas zanima, to je otvaranje radnih mjesta, omogućavanje udobnog i ugodnog života građanima grada Vukovara, naravno kroz to radno mjesto dobivanje adekvatne naknade i naprosto pričanje takvih pozitivnih priča u tim smjerovima za što veći broj građana sa što boljim plaćama. Naravno da nam je to interes i da to u ovoj kombinaciji uvažavanja interesa nas kao društvene zajednice i svakog privatnog investitora, da to mora biti u sinergiji, jer jedino na tim zdravim osnovama možemo graditi zdravu perspektivu koja je, mislim, u obostranom interesu. Senator Aljaske Begić istaknuo je kako vidi mnoge sličnosti svoje zemlje Aljaske sa Vukovarom. Nekadašnji gospodarski divovi bore se sa iseljavanjem i ponovnim oživljavanjem propalog poduzetništva. Aljaska i Vukovar su dosta slični. Nas često zaborave kao dio SAD-a i moramo sami graditi svoje gospodarstvo. Kada je oslabio posao s naftom, morali smo sami razviti male tvrtke u velike i stvoriti poslove kako nam mladi ne bi odlazili. Moramo reći da smo raseljeni, gotovo pola grada nam nema, ekonomija nam je razbijena, znači daleko od onoga što je bilo, i imamo taj jedan cilj s kojim se i gospodin senator suočavao svojedobno dok je bio gradonačelnik Enkriđa, a to je kako zadržati ljude u gradu, kako ih dovesti da dodatno naselje prostor okolo grada i u gradu.
i na kraju krajeva jedini alat, jedini mehanizam uz pomoć kojega je to moguće, naravno otvaranjem radnih mjesta, stvaranja uvjeta za dolazak investitora, i to je zapravo ono čemu smo u velikom dijelu posvetili vrijeme provedeno kroz razgovore. Naravno da smo tu obrazložili i detaljno rezimirali situaciju u kojoj se trenutno nalazimo, sa svim svojim slabostima, ali i prednostima koji proizlaze iz nje. I naravno da smo i pokazali nekakve svijetle točke putem kojih ili na temelju kojih gradimo svoj put ka jednom gospodarski puno jačem Vukovaru nego što je to danas. Gradonačelnik Penava senatoru je predstavio i sliku Vukovara prije Domovinskog rata, kada je upravo Vukovar uz Ljubljanu bio primjer gospodarskog uspjeha. Rezimirao sam u kratkim crtama od onoga što je Vukovar bio u prošlosti, znači industrijsko središte, ne samo područje, nego i najjači grad po BDP-u u Republici Hrvatskoj, od toga gdje je danas, nažalost, da je daleko ispod prosjeka RH po pogledu bruto domaćeg proizvoda. Ali smo ga predstavili i sa nekakvim snagama koje on ima temeljem ratne štete koja se mjeri u milijardama, odnosno kroz oko desetak milijardi kuna, da tu naprosto jednu nesretnu okolnost, jednu svoju slabost težimo pretvoriti u snagu i da ćemo upravo na tome inzistirati prilikom prijedloga izmjene novog zakona u kojem ćemo tražiti da Vukovar stvarno postane mjesto u kojoj se svakom ulagaču isplati doći, daleko najisplativije mjesto u Republici Hrvatskoj, i mislim da je to na kraju krajeva ono što svaka hrvatska vlada duguje prema gradu Vukovaru, jer naprosto nije svaki grad bio uz Maribor najuspješniji po pitanju BDP-a u bivšoj državi, nego je to bio grad Vukovar. I naprosto nismo sami birali svoju sudbinu kada smo se uložili u stvaranje moderne hrvatske države, i mislim da bi to ta država morala valorizirati i upregnuti sve svoje snage da grad Vukovar vrati na trase na kojima je on bio prije rata. Povećali se broj ulagača u Vukovar, ovaj bi grad ponovno mogao postati pozitivan primjer. Građani grada Vukovara muku muče sa lošom obnovom, odnosno lošom posljeratnom obnovom svojih stanova, zbog čega im je u pomoć morao priskočiti i grad Vukovar. Tako je između ostaloga u samom gradskom središtu obnovljena jedna zgrada sa 44 stana, a grad Vukovar je sufinancirao 80% od 350 tisuća kuna koliko je trebalo za sanaciju lođa i okolnog prostora u ovim zgradama. Godinama su stanari u zgradi na Trgu Republike Hrvatske broj 3 u Vukovaru muku mučili sa lođama koje prokišnjavaju. Iako se radi o stanovima u privatnom vlasništvu, Vukovarska gradska uprava izašla je u susret građanima Vukovara. Problemi su započeli imajno samo 8 godina, jer obnova je jako loše napravita. Tako da je ljudima sa terasama curilo u dnevni boravak. I normalno to je, zidovi su bili nakvašeni, otpadali, plafoni i tako. Gdje je grad i ovaj puta ušao sa svojim sredstvima kako bi poboljšao uvjete stanovanja ovoga više stambenog objekta, odnosno građana koji žive u ovome više stambenom objektu, na način da smo ušli u sanaciju lođa u vrijednosti ukupnoj od 350 tisuća kuna, gdje je grad zapravo sa 80% financirao radove. Problemi loše obnove zgrada bili su nekvalitetno odrađeni radovi na sanaciji lođa jugozapadnog pročelja. Navedenim radovima je obuhvaćeno sanacija lođa kroz obnovu, odnosno postavljanje nove hidro i termoizolacije keramičkih pločica i zapravo ispravljanje svih onih propusta zbog kojih je dolazilo do vlaženja zidova, ulaska prodora vlage u sam objekat. Nažalost, sada su se pojavili novi problemi za stanare, no grad jednostavno nema više opcija za pomoć jer se radi o privatnom vlasništvu. Radovi još nisu završeni, što se tiče izvana, ali sad su problemi još unutra, u stanovima. Ono što treba biti realan i treba reći na ovom mjestu, pa i samim stanarima, ipak su ti stanari vlasnici tih objekata, znači meni i vama na obiteljskoj kući nitko ne dođe sanirati nešto, njima je ipak grad ušao sa 80% sredstava i uložio u njihove objekte, tako da unatoč tome što imaju neke možda propuste u radovima i sa lošom obnovom od ranije, mislim da po pitanju grada Vukovara mogu samo reći jedno veliko hvala.
Inače, u slične projekte ove godine grad Vukovar uložio više milijunske iznose. U samom jeku su nam izgradnje, odnosno podizanje energetske učinkovitosti, 4 zgrade na prostoru grada Vukovara, gdje zapravo stanari dobivaju gotovo, ajmo reći, obnovu po drugi put, gdje dolazi do ugradnje nove stolarije, nove termoizolacije, nove fasade na određenim zgradama i novo krovišta. Tako da su stvarno u pitanju opsežni radovi, što mislim da malo koji grad uspije osigurati za svoje sugrađane. Velika se sredstva ulažu u projekte energetske obnove, a trenutno su 2 projekta u visokoj fazi spremnosti, Ekonomska škola Vukovar i mjesni odbor Lužac, a već su spremni i novi projekti za tek raspisani natječaj. Mi imamo ovog trenutka spremno 17 projekata, 17 zgrada baš za izvođenje radova, plus preko 20 njih za projektiranje. Tako da smo već dugo vremena spremni za ovakav natječaj. Inače, samo u ovoj godini za obnovu zgrada utrošeno je gotovo 10 milijuna kuna preko natječaja Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Posljednjih godina grad Vukovar radi velike iskorake u razvoju turističkih potencijala i razvijaju se sve grane turizma osim onog ratnog koji je već jako dobro razvijen u Vukovaru. Dokazuje to i činjenica da se po novome u Vukovaru turisti s kruzera dočekuju uz jednu pravu vukovarsku dobrodošlicu. Između ostalog, gostima s kruzera ponuđeni su domaći likeri, domaća vina, langošice, a sve im se to posebice svidjelo i to onim turistima iz Amerike i Kanade koji su bili u 193. turističkom kruzeru. Slavonska dobrodošlica u punom smislu te riječi. Dobra hrana, piće, uz tamburicu. Tako su u Vukovaru dočekali turiste sa 193. kruzera koji je pristao na Dunavu. Sami turisti bili su ugodno iznenađeni ovakvim dočekom. Nikad ranije nisam bila u Hrvatskoj, a to je i jedan od razloga zbog čega smo se odlučili doći. Razumijemo da ste u prošlosti imali loše odnose sa Srbijom, a mene posebno zanima istočnoevropska povijest, pa smo vrlo sretni da smo konačno ovdje. Turisti kruzerima u Vukovar stižu u sve većem broju. Ove godine čak 221 kruzer pristaće u grad Vukovar. Danas nam pristaje 193. kruzer i to je nekih 24.000 posjetitelja koji su putem ovih međunarodnih krstaša posjetili grad Vukovar. Grad Vukovar u posljednjih godinu dana napravio je veliki iskorak u razvoju turističkih potencijala. Mi smo ove godine napravili određene pomake u vidu razvoja ovog segmenta turizma. Znači, izradili smo brošure koje se dijele ovdje na samom pristaništu za posjet gradu Vukovaru. Izradili smo table dobrodošlice, odnosno unaprijedili smo međusignalizaciju, tako da evo nudimo im sve to naše turističke proizvode koje grad Vukovar ima, a koje evo do sada nisu imali toliko prilike otkriti. Osim ovih aktivnosti još se mnogo toga čini da bi i kako bi zapravo turizam došao na puno više grane, kako bi grad Vukovar, odnosno prije svega ugostitelji i ljudi koji jesu u turizmu, koji se bave turizmom, imali puno više koristi od tih dolazaka, a ne samo da govorimo kao svih ovih godina o tome kako turisti dolaze u grad, ali odmah sjedaju u autobuse i odlaze izvan grada Vukovara. Tako da, evo, ovo je jedan od onih izuzetnih napora koji činimo u tom smjeru, za koje smo sigurni da će donijeti rezultate. I stoga mislim da ćemo od iduće godine puno više svjedočiti i ovakvom načinu dočekivanja gostiju i kroz sajmove i razgovore na sajmovima sa tur operatorima o paketima koji će dovesti do toga da ovi posjetitelji sa riječnih brodova posjećuju OPG-ove sa područja grada Vukovara, restorane, hotele, muzeje, memorijalni centar itd. I jel to nam je plan i u tome ćemo uspjeti. Ovo je, kao što sam rekao, jedan vrlo važan, ali tek jedan od početnih koraka u tom smjeru. Prijašnjih godina u Vukovaru je prevladavao ratni turizam, no njegovi potencijali su puno veći. Svaka destinacija je lijepa, mi se trudimo našu pokazati u najljepšem svjetlu, ali ništa uljepšavati onako kako stvarna je, a imamo stvarno od kulturnih ponude do gastro ponude naših vina. Prema tome, poruka je, bez obzira na kišu, bez obzira na vremenske uvjete, uvijek nam dođite. Turisti s kruzera imali su prilike kušati domaća vina, likere, langošice i to sve uz glazbu vukovarskih tamburaša. Nudimo im prvenstveno rakije, likere iz ovog našeg kraja i vina iz naših vinograda koji gravitiraju tu oko grada Vukovara. Evo, kad bi vi trebali preporučiti zbog čega piti vukovarsko vino?
Pa zbog čega piti vukovarsko vino? Zato što imamo iznimne položaje vinogradarske i radimo vrhunska vina koja su prepoznata u samome Vukovaru, a i šire, što i dokazuju turisti koji dolaze stalno i probavaju naša vina i vrlo su zadovoljni. Danas im nudimo mađarske langoštice sa domaćim pekmezom od šljiva što smo sami kuhali ove godine. I soli mogu dobiti na langoštu, na izbiranje im šta žele. To je to za danas. Kako im se svidjelo? Pa valjda im se dobro svidjelo, mi ne razumemo njih, oni ne razumu nas, nema pojma. Ali vratili su se po još? Pa vratili su se. Na turiste su poseban dojam ostavili upravo vukovarski liker. It's a little strong. Ovo je odlično, malo je jako jer nisam naviknuta na takav okus, ali zapravo je jako odlično. U Vukovaru je obilježena 10. godišnjica područnog rada Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar, a između ostalog to je učinjeno i uz objavu jednog zbornika Što je Vukovar Hrvatskoj i što je Vukovar Europi. Istaknuto je tako kako su u Vukovaru počinjeni brojni ratni zločini i kako je ovo mjesto gdje je zapravo pala savjest internacionalne zajednice. Samo pravda može biti temelj mira i povjerenja u budućnost, jedna je od snažnijih poruka zbornika radova Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar pod nazivom Što je Vukovar Hrvatskoj i Europi. Hrvatska je, kad kažem Hrvatska, mislim prije svega na obične građane, spontano prepoznala Vukovar još 1991. godine kao mjesto, simbol otpora, simbol hrabrosti, simbol žrtve. Dakle, nešto na čemu bi Hrvatska trebala graditi svoju sadašnjost i svoju budućnost, dakle na onim vrijednostima koje su Vukovaru obranjene. Druga je stvar, naravno, sa politikom koja vrlo često nije prepoznala Vukovar na taj način i prema Vukovaru se odnosila na način koji nije zapravo bio sukladan onome što je Vukovar učinio za Hrvatsku 1991. godine. Istaknuto je kako nikad ne smijemo zaboraviti činjenicu da je Vukovar mjesto počinjenja brojnih ratnih zločina i zločina protiv čovječnosti, no i mjesto pada savjesti internacionalne zajednice. Kada je o Europi riječ, ili bolje reći kada je o međunarodnoj zajednici riječ, situacija je puno složenija. Čini mi se da međunarodna zajednica Vukovar nije prepoznala i stradanje u Vukovaru, odnosno moguće stradanje u Vukovaru nije prepoznala na način da spriječi ratni sukob, da se pobrine da do takvih žrtava i takvih zločina ne dođe. S druge strane, odana je počast i onim Europljanima koji su priznavali Hrvatsku i vukovarsku ratnu stvarnost. Postojali su ljudi, Europljani koji su prepoznali probleme Hrvatske, probleme Vukovara i došli su braniti Vukovar, braniti Hrvatsku i zato smo mi na korice ovoga zbornika radova stavili francuskog dobrovoljca Jean-Michel Nicolier kao simbol zapravo da postoji ona druga Europa, ona Europa koja je znala što se u Vukovaru zbiva i ona Europa koja je zapravo pomogla da se evo Vukovar koliko toliko i Hrvatska koliko toliko uspijevaju zapravo neke stvari, neke zločine koji su mogli biti veći da se to i ne dogodi. Inače, predstavljanje zbornika radova Što je Vukovar Hrvatskoj i Europi uvodi i obilježavanje dvije velike obljetnice za Institut društvenih znanosti Ivo Pilar. Cijela 2016. godina u Institutu Pilar je obilježena kao godina u kojoj mi obilježavamo 25 godina svoga rada. Mi ćemo svoju godišnjicu, recimo tako, 25. i 26. studenoga obilježiti upravo u Vukovaru. Međutim, u isto vrijeme obilježavamo i 10. godišnjicu rada Područnog centra Instituta Pilar u Vukovaru i željeli smo ovom promocijom, evo na jedan radni način, obilježiti tu 10. godišnjicu jer smatramo da upravo zbornice koje mi objavljujemo, zbornici radova sa naših redovitih znanstveno-stručnih skupova su zapravo naša najbolja osobna iskaznica, nešto što iz kojih i drugi mogu prepoznati, vidjeti što radimo, čime se bavimo i na neki način najširoj javnosti pokazati da nam je doista i u ljudskom i u profesionalnom srcu Vukovar na prvome mjestu. Koliko toga onda u ovom zborniku koji će biti? Ovaj zbornik donosi 13 radova koji su izloženi na 17. znanstveno-stručnom skupu pod istim naslovom, dakle Vukovar, Što je Vukovar Hrvatskoj i Europi. Time smo, vjerujem, dali jedan novi kamenčić s poznavanjem, dakle one prave istine, donosimo neke nove činjenice, neke nove interpretacije, otvaramo možda i neka nova pitanja, sve sa željom da doista Vukovar i u znanstvenom smislu, akademskom smislu, ali ljudskom smislu dobije i zauzme i zadrži ono mjesto koje u Hrvatskoj povijesti moderne Hrvatske države zasluženo ima. U tom duhu ni u budućnosti ne treba zaboraviti hrvatsko iskustvo genocida, najviše prisutno na ovim prostorima, no mirotvorstva, posebice onoga u Vukovaru.
Vukovarski Proni i Infocentar za mlade organizirali su putujuću informiraonicu u okviru europske kampanje Time to Move. Inače, ova kampanja u Hrvatskoj se održava čak u 20 gradova, a želi se potaknuti mobilnost mladih. Ovoga puta u Vukovar su čak stigli i volonteri iz nekoliko europskih zemalja u okviru slične kampanje. Otkako je Hrvatska postala članica Europske unije, mladima iz Hrvatske otvorena su mnoga vrata u svim zemljama članicama, no kako te brojne prilike iskoristiti često mnogima ostane potpuna nepoznanica. Zbog toga se već nekoliko godina tijekom cijelog listopada u svim zemljama EU provodi kampanja Time to Move. Ovo je već treća godina da se ova kampanja provodi i ove godine traje cijeli mjesec listopad, do sada je uvijek bila kraće. U Hrvatskoj se provodi u čak više od 20 gradova. I zapravo za cilj ima promovirati mobilnost mladih, kako mladi mogu otići studirati van, stažirati, putovati, volontirati. Dakle, želimo mlade informirati kako da iskoriste mogućnosti koje im pruža Europska unija. Na putujućoj informiraonici mladi su imali priliku saznati što je to Europska volonterska služba, odnosno kako besplatno otputovati u neku od zemalja Europske unije i tamo steći nove vještine. No za sada mladi u Vukovaru i nisu pokazali previše interesa za slične projekte. Prema našim saznanjima ne je toliko, ali naš posao je tu da ih mi motiviramo i da se zapravo odvaže i da otputuju i na taj način da steknu nove vještine, nova iskustva i koja će im pomoći kasnije dalje u životu i u radu i svemu. Mi smo akreditirana organizacija za primanje, slanje i koordinaciju volontera Europske volonterske službe. Znači, preko nas mladi iz Vukovara i okolno i ovdje iz regije mogu otputovati u jednu od stranih zemalja i volontirati od 2 mjeseca do godine dana. Naravno, ako budu isto tako primljeni u akreditiranu organizaciju, oni podnose svoju CV i motivacijsko pismo i onda rade tamo, volontiraju 30 do 35 sati tjedno na određenim projektima koje oni u biti odabiraju. Trenutno su nam 2 djevojke u Rusiji, vrlo su zadovoljne i super im je tamo. Dokazuje to i činjenica da iako je upravo u Vukovaru jedna od rijetkih udruga s akreditacijom za neke od programa, tu njihovu prednost koriste mladi iz drugih krajeva Hrvatske. Od 2009. godine mi smo poslali 9 volontera koji su boravili u inozemstvu. Nažalost, evo, niti jedna osoba nije bila direktno iz Vukovara, uglavnom Osijek, Beli Manastir, Gunja i Zadar, tako da uglavnom se javljaju mladi iz ostalih dijelova Hrvatske, najviše ima zainteresirani iz Osijeka i sad smo potpisali nekih 5-6 partnerstava gdje mladi trebaju otputovati, sad čekamo na odobrenje projekata. Mlade najčešće zanima život u gradu, ne zanima ih toliko tema vezana za rat, ali naravno uvijek žele saznati nešto više o tome. Mislim da je Vukovar zanimljiv grad za posjetiti i za volontirati, konkretno o IVS-u, budući da je mirovna grupa mladih je jedina u ovom dijelu Hrvatske akreditirana za IVS. Vam onda može kolegica iz Mirovne nešto više reći vezano o IVS-u, ali mislim da mladi rado dolaze u grad Vukovar i da žele saznati više o gradu. U okviru tog programa u Vukovaru je trenutno nekoliko volontera iz europskih zemalja, a velik broj njih dolazi iz Španjolske. Želio sam se uključiti u IVS i to u projekte usmjerene mladim ljudima u Europskoj uniji, to posebice Vukovaru. Dolazim iz Španjolske i želio sam upoznati povijest istočne Europe, a mislim da je Vukovar idealan grad za to. S druge strane, zanimale su me i kulturološke razlike i eto me u Vukovaru. Robertovi prvi dojmovi u Vukovaru iznimno su pozitivni. Zapravo nisam imao neko posebno formirano mišljenje o ovom kraju. Došao sam tek prije tjedan dana, pa tek stvaram dojmove o ovom gradu. Za sada mogu reći da su svi iznimno ljubazni i dosta dobro prihvaćaju nas volontere i naš posao. Inače, putujuću informiraonicu kao način informiranja mladih podržava i Resorno ministarstvo socijalne politike i mladih i grad Vukovar. Toliko u ovom izdanju emisije. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana. Pozivamo vas da uz program Osječke televizije ostanete već nakon odjavne špice. Lijep vam pozdrav!